Kao što smo bili skupa u ratu, budimo i u miru. Slogan je elitne postrojbe utemeljene 13. lipnja 1992. godine. Danas prvo da čestitam svim pripadnicima Bušića od 92. do 95. Njihovu biti rođendan, njihov dan. Mislim, 24 godine da se prisjećamo, znači, svih tih poginulih, ranjenih i bivših pripadnika te postrojbe je velika, znači, stvar gdje vodimo računa, znači, što se tiče čuvanje baštine i povijesti te postrojbe. Moramo se sjećati jer onaj bivši sustav je sustav koji on je brisao kolektivnu memoriju i ljudi su se rađali bez sjećanja. Ali evo, zahvaljujući ljudima kao dečki iz pukovnije, iz brigade Hrvatskog vijeća obrane, mi smo još ovdje. Pod zapovjedništvom tada brigadira, kasnije generala Željka Glasnovića, u tim burnim vremenima novoustrojena prva gardijska priseže domovini. U svom ratnom putu život je na oltar domovine i obrane svog naroda položilo 106 pripadnika postrojbe. Više od 500 ih je ranjeno, a kroz nju je prošlo više od 5000 branitelja. To je bila, ja bih rekao, ideološki najčistija postrojba Hrvatska igdje. To su ljudi prvenstveno domoljubi koji su bili su samo motivirani ljubljav za hrvatsku domovinu, za hrvatsku prošlost i za svu. Hrvati ostanu ovdje, to je bilo pitanje biološkog opstanka. Na dosadašnjim obljetnicama, pa tako i na ovoj 24. okupio se velik broj gostiju i članova različitih postrojbi. Odali su počast poginulim prijateljima, pružili potporu njihovim obiteljima te podsjetili politički vrh na obećanja koja su im dana. U svakom slučaju, daćemo do znanja da Ministarstvo hrvatskih branitelja vodi računa o pripadnice HVO-a koji su jednom dijelu rata bili u sastavu Hrvatske vojske kao hrvatske snage i pri izradi svih novih dokumenata, znači strateških dokumenata Ministarstva branitelja kao jedinstvenog zakona o hrvatskim braniteljima ćemo imati njih u vidu. Udruga Ante Bruno Bušić već je za iduću jubilarnu 25. obljetnicu najavila izradu bogate monografije u koju će se upisati povijest postrojbe i njezinih pripadnika.